Turske zračne snage u poslijepodnevnim satima u okviru ofenzive štit Eufrata izvele su napad na sjeveru Sirije. Ovom akcijom uništeno je 5 ciljeva ISIL-a. Zamjenik premijera Turske, Nurettin Cankili, kazao je kako je do sada u okviru ofenzive štit Eufrata od ISIL-a očišćeno 772 km površine. Tijekom 15 dana ofenzive štit Eufrata poginula su 4 turska vojnika, 19 je ranjenih. U redovima oslobodilačke vojske Sirije poginulo je 16 vojnika, a 27 ih je ranjeno. Premijer je kazao i kako uz podršku turskih oružanih snaga u okviru spomenute ofenzive, oslobodilačka vojska Sirije napredovala je u borbi protiv ISIL-a na sjeveru Sirije. Od 28. kolovoza, kada je pokrenuta ofenziva štit Eufrata, od terorističkih napada očišćen je veći broj naselja duž granice Turske i Sirije.